Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon što je Slavonski Brod jučer u 6 sati bio najhladniji grad u Hrvatskoj s minus 20 celzijevih stupnjeva, jutro smo ponovo među najhladnijima. Jutro su 5 sati, u Slavonskom Brodu i Osijeku izmjereno je minus 13. Ekstremno niske temperature ipak nisu uzrokovali probleme s opskrbom energentima. Mnogi su upravo pred zimu iskoristili za šetnju grada. Pa moramo se priviknuti, zima je. Prije ovih klimatskih promjena isto je bilo ovakvih promjena, samo nismo registrirali, jel? Da, da. Nije vam prehladno, jutro snemate? Nije, izdržimo. Još smo mladi. Ali je lijepo. Ne smeta hladnoća? Ne. Evo, idem iz crkve, šetnja, ručak sad i fino. Pa ovo je vrijeme kada trebaju biti hladnoće i ovo je sasvim normalno vrijeme za ovaj mjesec i lijepo je prošetati, malo ubiti ove bakterije, viruse, kažu da nam vladaju gripe i kakvi virusi, znači ovo je sasvim normalno vrijeme. Kraj prošle godine u samo mjesec dana vozačima je donio 23 kune skuplji prosječni spremnik benzina i 20 kuna skuplji onaj dizelski. No od sutra cijena goriva ide dolje. Razina cijena u prosjeku tjedna prema kojima se korigiraju cijene dovešće do toga da će benzini pasti za 5 lipa, a dizelsko gorivo za 4 lipe. A cijene goriva mogle bi biti i puno niže da državni nameti nisu toliko visoki. Trošarina za benzin od 1996. do danas narasla je za gotovo 2,5 puta i s nekadašnjih 1,60 došla do nikad viših 3,86 lipa. Iz nje ćete kunu izdvojiti za ceste, ali i 20 lipa za željeznice. Članstvo Europskoj uniji Hrvatskoj nalaže da mora naplaćivati trošarinu, no ona je dalje značajno veća od europskog zakonskog minimuma od 2 kune i 7 lipa po litri. Misao vodilja mu je spasiti tuđi život, pomaže darujući dio sebe. Brođanin Duško Živić svima je poznat kao čovjek koji je tijekom svog života čak 152 puta darovao krv. Kada čuje da je nekome prijeko potrebna krv, odmah poziva bolnicu i informira se kojem je krvna grupa potrebna. Duško ima B pozitivnu koja je jako rijetka te može pomoći samo istoj krvnoj grupi i B negativnoj. Za iznimnu humanost i nesebičnost u spašavanju ljudskih života, Brodsko-posavska županija Dušku Živiću 2015. godine dodijelila je povelju zahvalnosti. No nakon što je zasigurno pomogao mnogim ljudima i spašavao živote, danas je nažalost on taj kojemu je potrebna pomoć. U 10. mjesecu me počeo želudac boliti, baš bolit. Nije ono kiselina, niti ništa, i ajde na hitni prijem, jedan put, dva puta, i svi mislili da želudac katar, čir. I otišao i u bolnicu i otpušteno sve mislili. Kad sam išao na CT, ustanovi se rak tankog crijeva. I odmah na operaciju. Nedavno osnovani košarkaški klub Nova Gradiška nakon uspješne organizacije memorijala Đorđe Radosavljević sada je bio domaćin i prvog novogodišnjeg turnira za mlađe kadete, igrače rođene 2003. godine i mlađe. Na ovom turniru okupilo se 6 klubova iz Zagreba, Tuzle, Bosanske Gradiške, Nove Topole, Aleksandrovca i Nove Gradiške. Prema svim rezultatima, daleko najbolja ekipa na ovom turniru bila je Igokea iz Aleksandrovca, koja je zabilježila sve 4 uvjerljive pobjede, pa tako i ono u finalu sa 68-31 protiv Cibone, koja je nastupila s godinu dana mlađom ekipom. U dvoboju za treće mjesto je GBA Top Basket sa 40-31 bio bolji od Rudeša, dok je Nova Gradiška u utakmici za peto mjesto s 57-36 nadigrala Lions iz Tuzle. 5 podjednakih ekipa i Gokeja malo odskače. Cizbona je došla malo u oslabljenom sastavu, ali šta je tu? Mi smo na kraju ispali, završili smo turnir na petom mjestu. Da smo imali malo više sreće, možda da smo bili u grupi sa nekim drugim, možda bi završili i drugi, treći, ali dobro. Uglavnom, bitno je da je turnir dobro organiziran, da je sve dobro prošlo i da je ostalo puno kontakta i da su svi zadovoljni, a što jesu, sve ekipe zadovoljne, tako da možemo biti zadovoljni, eto. Do kraja dana se nastavlja i dalje vrlo hladno vrijeme. Poslije podne promjenjivo uz mjestimice slab snijeg. Vjetar slab i umjeren sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka od minus 6 do 0 celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.